A da je potreba za uvjerljivim i lijepim izgledom u političara globalna pojava, to dokazuje i izjava dvojice svjetskih vrhovnika. Pa di si mi, Arafatoviću? Pa kako si ti meni, a? Ima li šta novo od države, ha? Ima li države? Jesi isposlovao državu? Nisi? Nisi još isposlovao državu, pa isposlovaćeš si. Isposlovaćeš ti državu, imat ćeš ti državu, vidit ćeš, imat ćeš je. Ljudi, braća, nosite stolnak, nećemo biti trojice. Ja nosim stolnak, već zato nosim, zato.